U vremenu sveopće grabežljivosti i duhovne otuđenosti čovjeku treba malo vremena i malo umjetnosti. Svoje vrijeme i svoju umjetnost, odnosno djela, predstavio je hercegovački umjetnik Mario Šunjić. 56 djela u više tehnika, dakle, ima nešto i skulptura i na temu broda i ostala su uglavnom platna i nešto kolaža i tako. Neki obuhvaćaju period od nekih 90 godina, recimo, presjek nekih tog rada. Djela ćete moći pogledati 15 dana u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine. Autor ih je pokušao jednostavno opisati i predstaviti. Pa se tu može naći terra incognita, jeli, kao nepoznata zemlja, egzodus, jeli, nešto što isto danas prisutno. Ima neki stari radovi na temu memory stick, recimo, nešto što je samo što nešto iz toga tehnološkog svijeta, ali opet ovdje je on ugrađen u jedan drugačiji simbolizam, neke podsvijesti, taloženja, memorija i tako dalje. I ovi zadnji radovi, Continuum Tremens, taj ciklus kolaža koji opet tu kolektivnu psihozu, možda se nazove luđačkom košnjom koju živimo, ili to vrijeme koje nas na neki način zaobilazi, stagnira, to sam pokušao na neki način uloviti, prikazati kao likova način. U dijelima ima duhovnog i optimističnog, kontratranziciji i društvenoj traumi, a njegova inspiracija je sve i samim time ne prestaje. To je nešto što je plod, odnosno rezultat, zbroj, ne znam, puno nekakvih stvari koje nas čine, ono što mi jesmo i ono čemu težimo i što osjećamo, tako da ne bih baš sveo na samo na inspiraciju. To je jedan moment koji traje, koji nije samo u dahu, jeli. Mario Šunjić, ja sam siguran da će on za sarajevsku publiku biti, ajde da kažem, otkrovenje, ja ga znam malo duže. To je jedna generacija umjetnika koja je na likovnu scenu stupila dosta hrabro, dosta otvoreno, direktno i jako se radujem da možemo u Sarajevu da ih predstavimo. On je jedan od 5-6 koji su ovdje izlagali iz te generacije. Nikada riječi ne mogu tako dobro opisati viđeno. Djela se vide i doživljavaju, dakako, uvijek različito.